Bosne i Hercegovine. Ipak, aktualan problem hrvatskog političkog pitanja u BiH govori o majorizaciji Hrvata u toj zemlji. Zašto se to događa? Ja mislim da je jedan od krivaca, inače, politike u zadnjih godina je politika SDP-a. Moje lično mišljenje, u predsjedništvu treba da bude autohtoni predstavnik hrvatskog naroda. Sigurno bi bilo drugačije. I danas, ignorisanje većinskih pobjednika u hrvatskom narodu opet nije u redu. Znači, to koči nekakve promjene prema Europi.